Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nas se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nas se. Duše sveti Bože, smiluj nas se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nas se.
krvi Krista, jedinorođenoga Sina vječnog Oca. Spasi nas. Krvi Krista, utjelovljenje riječi Božje. Spasi nas. Krvi Kristova, novoga i vječnoga saveza. Spasi nas. Krvi Kristova u smrtnoj borbi na zemlju potekla. Spasi nas. Krvi Kristova koja si kod bičevanja izvirala. Spasi nas. Krvi Kristova ispod trnove krune prokapala. Spasi nas. Krvi Kristova na križu prolivena. Spasi nas. Krvi Kristova cijenu našeg spasenja. Spasi nas. Krvi Kristova bez koje nema oproštenja. Spasi nas. Krvi Kristova u Eukaristiji okrepo i čišćenje duša. Spasi nas. Krvi Kristova rijeko milosrđa. Spasi nas. Krvi Kristova pobjednice zlih duhova. Spasi nas. Krvi Kristova snagom mučenika. Spasi nas. Krvi Kristova jakosti priznavalaca. Spasi nas. Krvi Kristova koja rađaš djevice. Spasi nas. Krvi Kristova čvrstoćo oni koji su pogibli. Spasi nas. Krvi Kristova okrepo umorni. Spasi nas. Krvi Kristova u plaću utjeho. Spasi nas. Krvi Kristova nado pokornika. Spasi nas. Krvi Kristova utjeho umirući. Spasi nas. Krvi Kristova mire i milino srdaca. Spasi nas. Krvi Kristova jamstvo vječnoga života. Spasi nas. Krvi Kristova koja izbavljaš duše iz čistilišta. Spasi nas. Krvi Kristova svake slave i časti predostojna. Spasi nas. Jaganče Boži koji oduzimaš grijehe svijeta. Oprosti nam, Gospodine. Jaganče Boži koji oduzimaš grijehe svijeta. Usliši nas, Gospodine. Jaganče Boži koji oduzimaš grijehe svijeta. Smiluj nam se. Otkupio si nas, Gospodine, krvlju svojom. I postalo smo kraljevstvo Boga našega. Pomolimo se. Oče, koji si po krvi svoga jedinorođenca otkupio svijet, uzdrži u nama tijelo svoga milosrđa, kako bi sjedini s Isusom, posljednikom novoga saveza, postizali plodove svoga otkupljenja, po Isusu Kristu, Gospodinu našem.
U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Premilostivi Bože Isuse Kriste, evo duša moja s rastuženom majkom Tvojom Marijom, ide za Tobom i pratite na teškom putu Tvoje pregorke muke. Okrijepi me svojom milošću, da mogu strpljivo nositi svoj križ, što sam ga grijesima svojim zaslužio. Daj mi jakost, da ne klonem i ne iznemognem na tom putu, daj da mi svaka postaja bude korak u nebo. Amen. Prva postaja, Isusa osuđuju na smrt. Klanjamo ti se, Hriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojem svetom križu otkupio svijet. Gledaj nedužnog Isusa gdje stoji pred sucem, slušaj kako ga krivo potvaraju i tuže, a on ni ne otvara svojih usta. Razdraženi narod koji ga je prije nekoliko dana slavio kao kralja, mahni to viče, propni ga, propni. Osudiše ga, a on prima drage volje osudu, samo da nas oslobodi od osude vječnoga prokletstva. Pomolimo se. Gospodine Isuse, na tu nepravednu osudu pristao sam i ja po grijehu. Ah, i ja sam te zlim življenjem svojim osudio. Oprosti mi, daj mi milost da ja krotko i strpljivo primam krivi sud, te da se riješim osude na vječne muke. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i odpusti nam nuke naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Smiluj nam se, Gospodine. Postaja, Isus prima na se križ. Klanjamo ti se, Hriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojem svetom križu otkupio svijet. Gledaj teški križ što ga navališe na Isusa njegovi neprijatelji. Ne nosi ga on za sebe, već za tebe i za čitav svijet. Grijesi tvoji i grijesi sviju ljudi, tište sveta ramena njegova, a ti još nećeš da se popraviš. Skini sa sebe što prije teško breme svojih grijeha u skrušenoj, valjanoj ispovjedi. Pomolimo se. Preblagi Spasitelju Isuse Kriste, ti si dragovoljno primio na se križ, što ti ga prirediše grijesti moji i grijesti svega svijeta. Daj mi milost da očutim teško breme svojih grijeha i da iskrušeno oplačem. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Treća postaja, Isus pada prvi put pod križem.
Klanjamo ti se, Hriste, i blagoslivljamo te. Jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Kako su teški grijesi naši, pod njihovim teretom pada onaj koji sve drži svemožnom riječju svojom, a pada zato da se mi podignemo iz loča svojih. Gledaj kako Isus trpljivo podnosi sve pogorde i nemile udarce, a ti se tužiš na svaku malenkost i nepromišljeno mrmljaš, ti koji si više toga zaslužio. Pomolimo se. Nedužni Isuse Kriste, po težinom grijeha moj padaš ti da mene bjednika podigneš. Okrijepi me, dragi Isuse, da nikada više ne padnem u grijeh. Daj mi milost da me nikako zlo ne odplijeli od ljubavi Tvoje. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Smiluj nam se, Gospodine. Četvrta postaja, Isus susreće svoju svetu majku. Klanjamo ti se, Hriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojem svetom križu otkupio svijet. Gledaj žalosnu majku Isusovu, kako rasplakana ide za sinom svojim. Oh, kolika joj bol obuze srce, kad ga vidje onako nagrđena i izmučena. A tko joj prouzroči toliku bol? Mi i grijesi naši. Hoćemo li i nadalje svojim grijesima zadavati bol svetoj majci spasiteljevoj? Ne, nikada više. Pomolimo se. Predobri Isuse, molim te za onu tugu što si je podnio kad si sreo majku svoju. Podijeli mi pravu pobožnost prema svetoj majci svojoj. A ti, prežalosna majko, pomozi mi da se uvijek spominje muke tvoga sina i da po njoj dođem u nebo. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i odpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Smiluj nam se, Gospodine. Postaja, Simun Tirenac pomaže i nositi križ. Klanjamo ti se, Hriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojem svetom križu otkupio svijet. Spasitelj je tako iznemogao da već ne može nositi križa, ali tvrdo srce ljudsko nema smilovanja. Isus je mnogoga bolesnika ozdravio, mnogo mu mrtvacu povratio život. Sada sam treba pomoć, ali mu nema nikoga u pomoć. Ne preostaje dakle drugo neprijateljima njegovim, već da prisile Simona, te pomogne Isusu nositi križ. O, sretna li Simona, a kako ti nosi tvoj križ? Pomolimo se. Premili moj Isuse, prosvijetli me milošću svojom, da spoznam kolika je vrijednost tvojega križa i daj mi milost da križ koji mi šalješ zagrlim
i nosim drage volje dokle god ti hoćeš. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Šesta postaja, Veronika pruža Isusu rubac. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojem svetom križu ubio svijet. Među silnom svjetinom koja se naslađivala mukama Isusovim, našla se jedna pobožna žena, te požali Isusa. Ona mu pruži rubac da otare svoje krvavo lice. Za nagradu vraćao je Spasitelj sliku presvetoga obraza svoga utisnutu u rubac. Kako je lijepo ogledalo dobila sveta Veronika. Ogledaj se u to ogledalo često. Pomolimo se. Predobri Isuse, koji si smrtnim znojem svojega lica meni spasio život. O, daj povrati duši moju ljepotu, koju je na krštenju primila. Daj mi onako nježno srce, s kakvim ti je sveta Veronika pružila rubat, pa i meni utisni u srce biljege muke svoje. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Godine. Sedma postaja, Isus pada drugi put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojem svetom križu odgubio svijet. Eto, i opet pada Isus, da iz gliba grijeha podigne tebe i sve ljude. Kako ga moraju boljeti rane na presvjetom tijelu, ali još više negoli rane bole ga tvoji grijesi u koje jednako padaš. Prigni već jednom oholu glavu svoju, budi od srca ponizan i nauči se Bogu za ljubav i za pokoru svojih grijeha strpljivo podnositi svaki križ. Pomolimo se. Ljubljeni Isuse, ti opet padaš pod teškim bremenom križa. Molim te za boli što si ih očutio kod ovoga pada, uzdigni me iz grijeha mojih i ne daj da se ikada više u njih povratim. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i oprosti nam obveze naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Smiluj nam se, Gospodine. Osma postaja, Isus tješi jeruzalemske žene. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojem svetom križu odgubio svijet. Bogoljubne žene požališe Isusa,
kad ga vidješe svega krvava i izranjena. I zato uzeše nad njim plakati, a Isus im reče, Čeri Jeruzalemske, ne oplakujte mene, nego oplakujte sebe i djecu svoju. I tebi Isus veli isto što je rekao ženama, ne oplakuj sinko mene, nego oplakuj sebe i grijehe svoje. A gdje su tvoje suze da oplačeš grijehe svoje? Pomolimo se. Premili Isuse, koji voliš da oplakujem grijehe svoje, nego li muke tvoje. Daj mi milost da skrušenim srcem oplačem grijehe i uvrede što sam ti ih nanio i da zavrijedim veseliti se s tobom u kraljestvu nebeskom. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Smiluj nam se, Gospodine. Deveta postaja, Isus pada treći put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojem svetom križu odgubio svijet. Po treći put pada Isus pod križem, ali ga ne prestaje nositi dok ne dovrši djelo spasenja ljudskoga. Zašto ti nećeš da nosiš križ koji te vodi u nebo? U križu je spasenje, u križu je zaštita i obrana, u križu je život. Zato prigrli križ da živiš u vijeke. Pomolimo se. Premili Isuse, koji si od silne muke i po treći put pao pod križem, ali se opet podigao i prigrlio teški križ da dovršiš za me žrtvu, daj mi jakost i ustrajnost da sa strahom i trepetom mislim na spasenje svoje duše i da me breme grijeha ne obori u ponor vječni, odakle nema spasenja. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasa, i u vijeke vijekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Deseta postaja, Isusa svlače. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojem svetom križu odgubio svijet. Gledaj kako krvniti Isusovi i odijelo s njega svukoše. Oh, strahote, gol stoji Bog koji sve odjeva. Njegovo presveto i prečisto tijelo ruglu se izvrgava. Zbog naše tašte gizde i puste taštine mora on podnositi toliku sramotu. Mora biti bez odijela da nas zaodjene odjećom nedužnosti koju smo izgubili sramotnim mislima, riječima i djelima. Pomolimo se. Nedužni Isuse, koji si na Kalvari bio sramotno svučen, daj mi milost da ja svučem sa sebe staru zlu čud i zle požude. Daj da sve što je taštim ljudima slatko, meni bude gorko, a ti jedini da mi budeš prava slast i utjeha. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakani daj nam danas i odpusti nama dugove
miluj nam se, Gospodine. Jedanaesta postaja Isusa pribijaju na križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojem svetom križu otkupio svijet. Promisli kako oštrim čavlima pribijaju na križ svete ruke Isusove, koje su toliko dobra učinile ljudima. Promisli kako mu probijaju noge, koje su koracale jedino za spasenje ljudsko. Što si ti zaslužio, koji si rukama svojim tolike nepravde počinio, koji si često stupao po zabranjenom i krivom putu? Pravdi se Božjoj mora svakako potpuno zadovoljiti, bolje na ovom svijetu negoli na drugom. Pomolimo se. Klanjam ti se, Isuse moj, i molim te za svetu muku tvoju, daj da mi protrnu sva udao svetoga straha, daj da razapnem griješne požude tijela svoga i da vazda budem tvoj. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Miluj nam se, Gospodine. Dvanaesta postaja, Isus umire na križu. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojem svetom križu otkupio svijet. U groznim mukama visi spasitelj na križu, a neprijatelji ga njegovi još ruže i grde. Ali on ih ne proklinje, već za njih moli. Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. Opraštaš li i ti neprijateljima svojim? Isus je umro da mi živimo. Smrću svojom Isus je pobjedio smrt. Pomolimo se. Strpljivi Isuse, koji si na križu izdahnuo, molim te pritegni me sebi na sveti križ. Zaslužio sam nesretnu smrt, smiluj mi se i daj da jedno s križem u ruci umrem u milosti tvojoj. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i nazad, i u vijeke vjekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Trinaesta postaja, Isusa skidaju s križa. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojem svetom križu otkupio svijet. Promisli koliku je bol morala očutjeti blažena djevica Marija, kad joj mrtvo tijelo predragoga sina položiše u krilo. Grijeh probode mačem, prevelike žalosti majčino srce njezino. Oplači grijehe svoje i žali majku koja zate toliko trpi. Čuvaj se ponovnog pada da je i opet ljuto ne utviliš. Pomolimo se. Rastužena majko Isusova i majko moja, molim te za onu preljutu bolu što si je pretrpjela kad si primila u krilo mrtvo tijelo
Božanskoga Sina. Primi i moju dušu na samrti u svoje materinsko krilo. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljub naš svakdanji daj nam danas i odpusti nam duge naše, kako i mi odpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Smiluj nam se, Gospodine. Četrnaesta postaja, Isusa polažu u grob. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi po svojem svetom križu otkupio svijet. Pobožni Josip Arimatejski i Nikodem iskazaše spasitelju posljednju počast, položivši mu sveto tijelo u novu grobnicu, u kojoj ne bijaše još nitko ukopan. No, tijelo Isusovo nije ostalo u grobu, domalo je ustalo slavno iz groba i združilo se opet s dušom. I tebe će jedno položiti u grob. Gledaj da ti tijelo bude izmučeno trudom i naporom dobrih djela, da tako uslavno ustane na vječni život. Pomolimo se. Isuse, početniče života, daj da na Tvom grobu oživim novim životom i da umrvši po svema grijehu, s Tobom jedno uskrsnem na život vječni. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i nazad, i u vijeke vjekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Predobri Isuse, zahvaljujem Ti na milosti koju si mi udijelio kod ove pobožnosti. Primi ovu moju bogoljubnost na slavu svoje muke, na zadovoljštinu za moje grijehe, na utjehu i pomoć dušama u čistilištu. O, ne daj Isuse, da neizmjerna vrijednost Tvoje presvete krvi bude za me izgubljena, nego mi udijeli svoju milost i uvedi me iza ovoga života u vječnu radost. Amen. Hvaljen budi Isus Krist, raspeti naš otkupitelj. I njegova okrižen žalostna majka Marija. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. A sada se lijepo pripremimo za svetu misu. Kogod može, neka ostane, nek ne ide kući. Najvažniji dio dolazi. Oh, yeah.
nakana kod svete mise, Ružica i Andrašec s obitelji, za pokojnog muža Damira obljetnici, sina Roberta i sve pokojne iz obitelji Jandrašec i Valjavec. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Na početku ove svete mise priznajemo pred Bogom da smo potrebni njegove ljubavi i njegovoga oproštenja. Nema toga čovjeka među nama koji u svom odnosu prema Bogu barem ponekad u životu nije nešto sagriješio, a isto tako u svom odnosu prema bližnjima i samome sebi. Za sve takve trenutke koji nisu bili dostojni Boga, kada se nismo osjećali kao oni koji su ispunili zakon ljubavi prema Bogu i prema bližnjemu, od srca se pokajmo i zamolimo Boga da nam oprosti. Ispovjedam se Bogu svemogućem i vama, braćo, da sam griješio vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Gospodine, daj da nas korizmena obnova pripravi na vazam. Prihvatili smo tjelesno odricanje, nek urodi duhovnim plodom. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, posve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige proroka Ezekijela. Ovo govori Gospodin Bog. Ako se bezbožnik odvrati od svih grijeha što ih počini i bude čuvao sve moje naredbe i vršio pravo i pravicu, živjet će i neće umrijeti. Sva njegova nedjela što ih počini bit će zaboravljena. Zbog pravednosti što je čini, živjet će. Jer zar je meni do toga da umre bezbožnik, riječ je Gospodina Boga, a ne da se odvrati od svih zlih putova i da živi. Ako li se pravednik odvrati od svoje pravednosti i stane činiti nepravdu i sve gadosti koje radi bezbožnik, hoće li živjeti? Sva pravedna djela koja bijaše činio, zaboravit će se, a zbog svoje nevjere kojom se iznevjerio i zbog grijeha što ih počini, umrijet će. A vi velite, put Gospodnji nije pravedan. Čuj, dome Izraelov, moj put da nije pravedan. Nisu li vaši putovi nepravedni? Ako li se pravednik odvrati od svoje pravednosti i stane činiti nepravdu, pa zbog toga umre, umrijet će zbog nepravde što je počini. A ako se bezbožnik odvrati od svoje bezbožnosti što je bijaše činio, pa stane vršiti moje pravo i pravicu, živjet će i neće umrijeti, jer je uvidio
i odvratio se od svojih nedjela što ih bijaše počinio, živjet će i neće umrijeti. Riječ Gospodnja. Ako se, Gospodine, grijeha budeš spominjao, Gospodine, tko će opstati? Ako se, Gospodine, grijeha budeš spominjao, Gospodine, tko će opstati? Iz dubine vapijem tebi, Gospodine, Gospodine, usliši glas moj. Neka pazi uho tvoje na glas moga vapaja. Ako se, Gospodine, grijeha budeš spominjao, Gospodine, tko će opstati? Ako se, Gospodine, grijeha budeš spominjao, Gospodine, tko će opstati? Ali u tebe je praštanje da bismo ti služili. U Gospodina ja se uzdam, duša se moja u njegovu uzda riječ. Duša moja čeka Gospodina, više no zoru straža noćna. Ako se, Gospodine, grijeha budeš spominjao, Gospodine, tko će opstati? Više no zoru straža noćna, nek Izrael čeka Gospodina, jer je u Gospodina milosrđe i obilno je u njega otkupljenje, on će otkupiti Izraela od svih grijeha njegovi. Ako se, Gospodine, grijeha budeš spominjao, Gospodine, tko će opstati? Slava tebi, Kriste, Kralju vječnosti. Slava tebi, Kriste, odbacite od sebe sva nedjela svoja, govori Gospodin, i načinite sebi novo srce i nov duh. Slava tebi, Kriste Bože, Kralju slave vječite. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: ne bude li pravednost vaša veća od pravednosti pismoznanaca i farizeja, ne, nećete ući u kraljevstvo nebesko. Čuli ste da je rečeno starima: ne ubij, ko ubije bit će podvrgnut sudu. A ja vam kažem, svaki koji se srdi na brata svoga bit će podvrgnut sudu. A tko bratu rekne glupane, bit će podvrgnut vijeću, a tko reče luđače, bit će podvrgnut ognju paklenomu. Ako dakle prinosiš dar na žrtvenik, pa se ondje sjetiš da tvoj brat ima nešto protiv tebe, ostavi dar ondje pred žrtvenikom, idi i najprije se izmiri s bratom, a onda dođi i prinesi dar. Nagodi se brzo s protivnikom dok si još s njim na putu, da te protivnik ne preda sucu, a sudac tamničaru, pa da te ne bace u tamnicu. Zaista kažem ti, nećeš izići odande dok ne isplatiš posljednjeg novčića. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Vjerujem da svatko od nas, dok sluša Božju riječ, osjeća kako se ona razlikuje od onih riječi koje mi jedni drugima izgovaramo, ili od onoga što čitamo, bilo u novinama, bilo po internetu, što slušamo na televiziji. Nekako dok čitamo Božju riječ, možemo reći da ona čita nas. I riječ Božja je uvijek takva da nas istovremeno i proziva i opominje, ali nas
u istom trenutku i tješi i hrabri da možemo ići prema naprijed. I večeras nam Bog progovara. Nije bez razloga zašto mi svećenici, nakon što navijestimo evanđelje, poljubimo tu riječ koju smo navijestili. Pa nije da nam valjda miriše papir pa da ćemo ljubiti papir. Ljubimo onoga koji je u tom trenutku progovorio. Jer se u riječi koju smo slušali može osjetiti živa prisutnost Božja. Što je to ono što nam Bog večeras želi reći? Čuli smo da Isus opominje svoje učenike da njihova pravednost mora biti veća od pravednosti pismoznanaca i farizeja. A pismoznanci i farizeji u ono svoje vrijeme, pored onih čestitih i pravih koje je Isus uvijek znao pohvaliti, bili su i sinonim za licemjeri. Drugim riječima, Isus nam kaže, ako budete licemjerni poput njih, teško ćemo tako prema naprijed. O čemu se ovdje radi? Možemo slobodno postaviti pitanje, po čemu se mi kao kršćani danas u ovom vremenu u kojem mi živimo u 21. stoljeću 2022. godine razlikujemo od drugih ljudi? Mogu li ljudi prepoznati kad se susretnu s nama da mi Bogu pripadamo ili smo samo jedni od ostalih? To je pitanje koje svatko sam sebi treba postaviti. A vjerujem da ćemo se svi složiti da bismo kao kršćani danas trebali biti prepoznatljivi. Isus nam kaže da mi moramo svijetliti poput svjetiljke koja se iznosi van, da moramo biti vidljivi poput jednog grada koji je na gori. Koji način možemo to u životu postići? To je onaj najveća ostavština koju nam je Isus ostavio i najveći zakon na koji nas je pozvao. A to je ljubav. Ako ljudi osjete da ljubimo i da smo ispunjeni ljubavlju, a ta ljubav uvijek je u životu povezana i s radošću, primijetit će da je nešto drukčije u nama. Da nosimo nešto u svom srcu što nije s ovoga svijeta, što se ne može novcem kupiti, što se ne može srediti nikakvim vezama. I ne trebamo mi onda ljudima puno govoriti o Isusu Kristu i navještati, ne znam ni ja, i propovijedati koliko. Ljudi će nas sami pitati, pa što je to kod tebe da se osjeti tolika radost i tolika ljubav? Koja je tajna toga što u svom srcu nosiš? Jer to je ono što svaki čovjek želi. To je ono što nam je svima zajedničko. Da ljubimo i da budemo ljubljeni. Ali Isus nas večeras opominje na jednu stvarnost koja je ogromna prepreka toj ljubavi. Koja čini da ljubav u našim srcima ohladi. A radi se o sljedećem. Svi smo mi ovdje u crkvu došli i nešto Isusu donijeli. Nešto smo Isusu govorili što samo mi znamo u našoj nutrini. Možda to ne znaju ni muž, ni žena, ni djeca, ni rodbina, ne znam nijad koli već ne. Imamo neki svoj odnos s Bogom i u intimi svoga srca možemo reći samo to Isusu Kristu, nikome drugom. Ali Isus nam večeras govori, što god da si donio večeras predame, pogledaj jednu životnu stvarnost. Jesi li u miru s drugima? Isus nam kaže, nema ti koristi dolaziti ovdje pred oltar ako nisi u miru sa svojim braćom i sestrama. Čemu tražiti pomirenje s Bogom, reći Bože oprosti mi, ako ja prvi kadar nisam oprostiti drugi? I to je pogotovo kod nas Hrvata, taj ponos koji je kod nas naglašen, neće više čut za mene, prekrižio sam ga u svome životu, ne treba mi se više javljati, sve sam mu dao, sad nek ide od mene, ovakav je, onakav je. Ako pogledamo naše dugove prema Bogu, kudi kamo su veći od onih dugova koje bližnji imaju prema nama. I zato nam Isus večeras kaže, nemoj dolaziti pred žrtveni, to jest pred oltar, na ovo sveto mjesto, prije nego što oprostiš drugi. Ali neka on meni prvi dođe, ili neka ona meni prva dođe. Ja sam već probao nekoliko puta, to ne ide. Hoćemo li to isto moći reći kad dođemo pred Boga, da ne ide i da nismo mogli?
znamo da tu sami sebe varamo. I to je ono licemjerje na koje nas Isus opominje da ne bi trebalo zahvatiti naša srca. Što je onda poruka koju večeras sa sobom trebamo ponijeti svojim kućama? Da ne možemo živjeti jedni s drugima ako ne znamo opraštati i tražiti oproštenje. Na koncu, u onoj molitvi Oče naša molimo, otpusti nam duge naše, ako i mi otpuštamo dužnicima našim. Isus nam sam kaže, ne sudite i nećete biti osuđeni. Praštajte i oprostit će vam se. Imajte milosrđe jedni za druge i primit ćete to milosrđe. Mjerom kojom mjerite, vama će se zauzvrat mjeriti. Dakle, to je onaj prvi korak na koji nas Isus poziva, da budemo toliko ponizni da možemo uvijek tražiti mir u našim međuljudskim odnosima. Pa evo, neka to bude jedan zadatak i za ovu korizmu, da pogledamo kako živimo jedni s drugima, ima li, ne daj Bože, onih ljudi u našem životu kojima ne mogu pružiti ruku i s kojima ne mogu progovoriti, da takve odnose koji su narušeni, koji su slomljeni, koji su prekinuti, u ovom korizmenom vremenu uz Božju pomoć, uzdajući se u njegovu snagu i njegovo milosrđe, obnovim i ponovno vratim u život. Oslonjeni na Tvoju pravdu koja je puna milosrđa, obraćamo Ti se molitvom, Gospodine. Daj da Tvoja crkva, Gospodine, navješta ljudima evanđeosku pravdu i tako donosi mir i pomirenje svim ljudima i narodima, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Ne dopusti, Gospodine, da ljudi budu ponižavani, ranjavani i ubijani, nego da se svatko osjeća sretnim što je Tvoje dijete, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Daj da sveta Eukaristija, koja je gozba Tvoje ljubavi, bude mjesto i vrijeme blaženog zajedništva Isusovih učenika, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Daj da Evanđelje bude predmet naših razmišljanja, te nam misli budu čiste i pravedne, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Oslobodi vječne smrti sve naše drage koji su otišli s ovoga svijeta i sve one za koje se nema tko moliti, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Primi naše molitve, dobri Gospodine, i obnovi nas po slici svoga Sina Isusa Krista, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Molite, braće i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Otcu svemogućemu. Primi, Gospodine.
Gospodine, primi ovu žrtvu, njome nas pomiruješ sa sobom i nastavljaš dijelo našega spasenja. Hristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. I namo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu, Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, Sveti Oče, Svemogući i Vječni Bože. Ti si nama na spasenje odredio ovo korizmeno vrijeme, da se obnovimo u čistoći srca, oslobodimo od sebičnosti, te u ovom prolaznom svijetu postignemo neprolazno spasenje. I stoga sa svima svetima i anđelima hvalimo Te i slavimo. Svet, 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 Gospodin Bog Sabao, u nas su nebesa i zemlja Tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. Uistinu sveci, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, namještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jednu. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavršio u ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Antonijem i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju privedi ih k svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života. S blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu. Tebi, Bogu, Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi
Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja i živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da s vama. I s duhom Tvojim. Pružite mir jedni drugima. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jaganče. Gospodine, nisam dostojna da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdraviše duša moja. Thank you.
Pomolimo se. Sveta pričest, Gospodine, nek nas obnovi, očišćene od staroga zla, nek nas uvodi u zajedništvo spasenja. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovio vas sve mogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru.